Zamisli svijet bez struje, bez moderne medicine, bez sigurnosti kakvu danas poznajemo. Svijet u kojem se svaki dan započinje pitanjem hoće li biti dovoljno hrane, hoće li obitelj ostati zdrava i hoće li rimski vojnici danas proći kroz selo. Upravo u takvom svijetu živio je Isus, ali i tisuće običnih ljudi čija imena povijest gotovo nikada ne spominje. Seljaci, ribari, obrtnici, majke, djeca i starci, ljudi čiji su životi bili ispunjeni radom, strahovima, ali i nadom da sutra može biti bolje nego danas. U ovom videu nećemo govoriti samo o velikim događajima i poznatim imenima. Pratit ćemo svakodnevicu običnih ljudi, njihove navike, obitelji, vjerovanja, patnje i male trenutke radosti koji su im pomagali preživjeti. Vidjet ćemo kako su jeli, gdje su spavali, čega su se bojali i čemu su se nadali dok su slušali priče o dolasku Mesije. Ako želiš razumjeti svijet u kojem su se rađale riječi koje su promijenile povijest, ostani s nama do kraja. Ako ti se sviđa ovakav način pripovjedanja, lajkuj video i pretplati se na kanal. A sada polako ulazimo u priču i vraćamo se gotovo 2000 godina unatrag. Judeja i Galileja u 1. stoljeću nisu bile mirna provincija na rubu svijeta, već prostor stalne napetosti, straha i neizvjesnosti. Iako su se sela činila udaljenima od velikih političkih središta, odluke donesene daleko u Rimu ili u palačama lokalnih vladara, svakodnevno su se lomile upravo na leđima običnih ljudi. Rim je vladao ovom regijom čvrstom rukom, ne samo kroz zakone, već kroz vojsku, poreze i stalnu prisutnost sile koja je svima davala do znanja tko ima posljednju riječ. Nakon što je Rim osvojio ovo područje, stari oblici samostalnosti postali su samo sjećanje. Judeja je u različitim razdobljima bila pod upravom lokalnih kraljeva, poput Heroda Velikog, ili izravno pod rimskim namjesnicima. Iako su ti vladari često tvrdili da poštuju židovske običaje, njihova lojalnost bila je okrenuta prema Rimu. To je stvaralo duboki jaz između vlasti i naroda. Za običnog seljaka ili obrtnika vlast nije bila apstraktan pojam, već konkretna prijetnja u obliku vojnika, poreznika i nepredvidivih kazni. Rimski vojnici bili su stalna slika na cestama i u gradovima. Njihova prisutnost donosila je osjećaj nesigurnosti, ali i poniženja. Ljudi su morali trpjeti zapovjedi, pretresanja, pa čak i nasilje, često bez ikakvog pravnog lijeka. Iako su Rimljani gradili ceste i donosili red prema vlastitim standardima, taj red bio je nametnut i rijetko doživljavan kao pravedan. Za većinu stanovništva značio je poslušnost ili posljedice. Političke napetosti nisu dolazile samo izvana. Unutar židovskog društva postojale su duboke podjele. Različite skupine imale su različite poglede na to kako se nositi s rimskom vlašću. Neki su smatrali da je prilagodba jedini način preživljavanja, drugi su vjerovali da će Bog uskoro intervenirati i srušiti okupatore, dok su treći bili spremni na otvoreni otpor. Te razlike nisu ostajale na razini rasprava, već su često stvarale sukobe unutar zajednica, pa čak i unutar obitelji. Galileja, gdje je Isus odrastao, imala je nešto drukčiji karakter od Judeje. Bila je siromašnija, više ruralna i udaljenija od glavnih političkih središta. Ipak ni tamo se nije moglo pobjeći od utjecaja velike politike. Lokalni vladari, poput Heroda Antipe, nastojali su održati ravnotežu između rimskih zahtjeva i nezadovoljstva naroda. To je značilo visoke poreze, prisilni rad i stalni pritisak na zajednice koje su ionako živjele na rubu preživljavanja. Za obične ljude politika nije bila tema razgovora iz interesa, već iz nužde. Svaka promjena vlasti, svaka nova uredba ili porez mogla je značiti glad, gubitak zemlje ili prisilni odlazak s doma. Ljudi su živjeli s osjećajem da nemaju kontrolu nad vlastitom sudbinom. Njihovi životi bili su oblikovani odlukama koje nisu donosili, ali su ih morali prihvatiti.
U takvom okruženju rasla je nada u promjenu. Mnogi su vjerovali da sadašnje stanje ne može trajati zauvijek. Politička nestabilnost, nepravda i siromaštvo hranili su očekivanje da će se pojaviti netko tko će donijeti pravedniji poredak. Ta nada nije bila samo religiozna, već duboko povezana s iskustvom svakodnevnog života pod stranom vlašću. Dok su se carevi i upravitelji smjenjivali, obični ljudi nastavili su živjeti između straha i nade. Obrađivali su zemlju, odgajali djecu i pokušavali zadržati dostojanstvo u svijetu koji im ga je često uskraćivao. Velika politika možda se pisala u povijesnim knjigama, ali njezine posljedice osjećale su se u svakoj kući, na svakom polju i u svakom tišom uzdahu ljudi koji su samo željeli miran život. Za većinu ljudi u Judeji i Galileji život se nije vrtio oko politike, rasprava ili velikih ideja, već oko zemlje. Svakodnevica seljaka bila je ispunjena radom koji je počinjao prije izlaska sunca i završavao tek kad bi mrak potpuno prekrio polja. Zemlja je bila izvor života, ali i stalni podsjetnik koliko je čovjek malen pred silama prirode. Jedna loša sezona mogla je uništiti cijelu obitelj, bez obzira na trud uložen tijekom godine. Poljoprivreda je ovisila gotovo isključivo o kiši. Nije bilo sustava navodnjavanja kakve danas poznajemo, niti zaliha koje bi mogle pokriti dugotrajne suše. Ako bi kiše izostale ili došle u krivo vrijeme, usjevi bi propali. Suša nije značila samo manji urod, već glad, dugove i gubitak zemlje. Seljaci su s napetošću promatrali nebo, molili se i nadali da će oblaci stići na vrijeme. Kiša nije bila samo vremenska pojava, već pitanje opstanka. Rad na poljima bio je fizički iscrpljujući. Zemlja se obrađivala jednostavnim alatima, ručno ili uz pomoć životinja. Plugovi su bili teški, a tlo često kamenito. Svaki red posjanog žita zahtijevao je sate napornog rada. Muškarci, žene i djeca sudjelovali su u svim fazama, od sjetve do žetve. Djeca su vrlo rano učila da njihov doprinos nije izbor, već nužnost. Igra je bila rijetka i kratka, dok su odgovornosti dolazile prerano. Žetva je bila najvažnije razdoblje u godini. O njoj je ovisilo hoće li obitelj preživjeti zimu. Kada bi došlo vrijeme skupljanja plodova, radilo se bez predaha. Čitave obitelji provodile su dane na poljima, svjesne da svaki izgubljeni snop može značiti glad kasnije. Ipak, ni sav trud nije jamčio sigurnost. Dio uroda morao se predati vlasnicima zemlje ili državi kroz poreze i namete, što je dodatno smanjivalo ono što je ostajalo za obitelj. Mnogi seljaci nisu posjedovali zemlju koju su obrađivali. Radili su kao zakupci ili nadničari na imanjima bogatijih vlasnika. To je značilo još veću nesigurnost. Ako bi urod bio slab, dugovi su rasli, a prijetnja gubitka doma bila je stalna. Jedan loš ugovor ili nepredviđena nepogoda mogli su obitelj gurnuti u potpunu bijedu. U takvim okolnostima solidarnost među siromašnima često je bila jedina zaštita od potpunog sloma. Priroda nije donosila samo suše. Poplave, najezde skakavaca i bolesti biljaka mogle su u trenu uništiti mjesece rada. Seljaci su živjeli s osjećajem da njihova sudbina nije u potpunosti u njihovim rukama. Unatoč tome, radili su s upornošću koja je dolazila iz nužde, ali i iz nade da će sljedeća sezona biti bolja. Hrana koju su proizvodili bila je jednostavna, ali dragocjena. Kruh od ječma ili pšenice, malo maslinova ulja, povrće i rijetko meso činili su osnovu prehrane. Svaki obrok bio je rezultat teškog rada i neizvjesnosti. Bacanje hrane bilo je nezamislivo jer se nikada nije znalo hoće li sutra biti dovoljno. Život seljaka bio je tih, ali ne i lak. Iza jednostavne svakodnevice skrivala se stalna borba protiv gladi, dugova i prirodnih sila.
Upravo su ti ljudi koji su živjeli blisko zemlji i ovisili o svakom njezinu plodu činili većinu stanovništva u Isusovo vrijeme. Njihova iskustva, obilježena naporom i nadom, oblikovala su način na koji su slušali riječi o kraljevstvu, koje obećava pravdu, sigurnost i život bez stalnog straha za sutrašnji dan. Mala sela Judeje i Galileje bila su svjetovi za sebe. U njima je živjelo svega nekoliko desetaka ili stotina ljudi koji su se međusobno poznavali cijeli život. Nije bilo anonimnosti kakvu danas poznajemo. Svaka gesta, svaka riječ i svaki postupak brzo bi postali poznati cijeloj zajednici. Život se odvijao pred očima drugih, a privatnost je bila rijetka i ograničena. Upravo zbog toga društveni odnosi imali su ogromnu težinu i mogli su olakšati ili ozbiljno otežati svakodnevni život. Zajedništvo je bilo nužnost, a ne izbor. Ljudi su ovisili jedni o drugima u radu, u trenucima bolesti, tijekom žetve i u vremenima oskudice. Kada bi netko ostao bez hrane ili mu se kuća oštetila, susjedi su često pomagali koliko su mogli, svjesni da bi sutra i sami mogli trebati istu pomoć. Ovakva solidarnost stvarala je snažne veze, ali je istovremeno nosila i obvezu prilagodbe pravilima zajednice. Izdvajanje ili odbijanje sudjelovanja moglo je dovesti do osude i izolacije. Obitelj je bila temelj svega. Proširene obitelji često su živjele blizu ili zajedno, dijeleći rad, hranu i odgovornosti. Odluke se nisu donosile samo na razini pojedinca, već su utjecale na ugled cijele obitelji. Ako bi jedan član stekao lošu reputaciju, sjena bi pala i na ostale. Zbog toga su se roditelji trudili kontrolirati ponašanje djece, a stariji članovi imali su snažan autoritet. Poštovanje prema roditeljima i starješinama bilo je duboko ukorijenjeno i rijetko se dovodilo u pitanje. Glasine su igrale veliku ulogu u seoskom životu. Bez pisanih vijesti i službenih obavijesti, informacije su se širile usmenim putem. Jedna priča mogla se brzo proširiti i promijeniti dok je prelazila s osobe na osobu. Glasine su mogle podići nečiji ugled, ali i uništiti ga. Optužbe, sumnje ili tračevi često su se zadržavali dugo i teško ih je bilo izbrisati. U zajednicama gdje su svi ovisili jedni o drugima, povjerenje je bilo krhko, a jednom narušeno, rijetko se potpuno obnavljalo. Reputacija je bila poput nevidljive valute. Dobar glas otvarao je vrata pomoći, povjerenja i povoljnijih dogovora. Loš glas mogao je značiti izbjegavanje, nepovjerenje ili čak isključenje iz zajedničkih aktivnosti. Ljudi su pazili kako se ponašaju, što govore i s kim se druže. Odstupanje od društvenih normi često je izazivalo sumnju. Čak i neobične navike ili drukčiji način razmišljanja mogli su postati razlog za šaputanja i osuđivanje. Vjerski i društveni običaji dodatno su učvršćivali osjećaj pripadnosti. Zajedničke molitve, blagdani i okupljanja bili su prilika da se potvrde veze unutar sela. Istovremeno, oni koji bi izostajali ili se ponašali drugačije, brzo bi se našli pod povećalom. U takvom okruženju bilo je teško sakriti se ili započeti novi život bez tereta prošlosti. Ipak, mala sela nisu bila samo mjesta pritiska i kontrole. Ona su pružala osjećaj sigurnosti i pripadnosti. U svijetu punom neizvjesnosti selo je bilo poznato okruženje u kojem su ljudi znali kome se mogu obratiti. Zajednički obroci, razgovori i rad stvarali su osjećaj da nitko nije potpuno sam. Život u zatvorenim zajednicama oblikovao je način na koji su ljudi razmišljali o sebi i drugima. Svaki pojedinac bio je dio veće cjeline, a osobni identitet bio je neraskidivo povezan s obitelji i selom. U takvom svijetu gdje je reputacija mogla značiti razliku između prihvaćanja i odbacivanja, ljudi su živjeli oprezno, ali i duboko povezani jedni s drugima. Upravo u tim malim, tjesno povezanim zajednicama riječi o praštanju, solidarnosti i novom pogledu na bližnje imale su posebnu snagu i težinu.
Dom običnog čovjeka u Judeji i Galileji u Isusovo vrijeme bio je daleko od mjesta udobnosti kakvu danas zamišljamo. Kuće su bile građene od onoga što je bilo dostupno u okolini, najčešće od kamena, blata i drva. Zidovi su bili debeli, ne toliko radi ugode, koliko radi zaštite od vrućine danju i hladnoće noću. Krovovi su bili ravni ili blago nakošeni, prekriveni granjem, slamom i slojem blata koji se morao redovito popravljati jer bi kiša brzo pronašla pukotine. Prostor unutar kuće bio je skroman. Većina domova sastojala se od jedne ili dvije prostorije u kojima se odvijao gotovo cijeli život obitelji. Nije bilo jasne podjele na spavaće sobe, kuhinju i dnevni boravak. Sve se događalo u istom prostoru, od pripreme hrane do spavanja. Noću bi se prostirke ili jednostavne ležajeve od tkanine i slame rasporedilo po podu, a ujutro bi se spremali kako bi se prostor ponovno oslobodio za dnevne aktivnosti. Namještaj je bio minimalan. Nekoliko glinenih posuda za vodu i hranu, niski stol ili drvena daska za pripremu obroka, košare za žito i alate, te ponekad mala klupa ili sanduk koji je služio i za sjedenje i za pohranu. Sve je imalo više namjena jer prostora i resursa nije bilo u izobilju. Luksuzni predmeti bili su rijetki i uglavnom ograničeni na bogatije obitelji ili gradske kuće. Ognjište je bilo središte doma. Na njemu se kuhalo, oko njega se grijalo i okupljalo. Dim je često ispunjavao prostor jer nije bilo dimnjaka kakve danas poznajemo. Otvori u krovu ili na zidovima služili su za izlazak dima, ali to nije uvijek bilo dovoljno. Udisanje dima bilo je dio svakodnevice, a posljedice po zdravlje smatrale su se neizbježnima. Higijenski uvjeti bili su osnovni i često ograničeni. Tekuća voda u kući bila je rijetkost. Voda se donosila s bunara ili izvora i pažljivo koristila. Kupanje nije bilo svakodnevna navika, već povremeni čin, često vezan uz vjerske običaje ili posebne prilike. Održavanje čistoće bilo je važno, ali mogućnosti su bile skromne. Otpad se odlagao izvan kuće, a životinje su se često držale u blizini ili čak unutar istog prostora, posebno noću, radi zaštite. Podovi su bili zemljani ili grubo popločani kamenom. Prašina i blato bili su stalni pratitelji, osobito u kišnim razdobljima. Odjeća i obuća rijetko su se često mijenjale, pa su se mirisi i prljavština smatrali normalnim dijelom života. Ipak, ljudi su se trudili održati red unutar svojih mogućnosti, jer je dom bio mjesto sigurnosti u svijetu punom neizvjesnosti. Svakodnevica unutar doma bila je ritmom prilagođena prirodi. Dan je započinjao rano, s prvim svjetlom i završavao ubrzo nakon zalaska sunca. Večeri su bile kratke, ispunjene razgovorima, popravcima alata ili jednostavnim obrocima. Djeca su učila promatrajući odrasle, pomažući u sitnim poslovima i slušajući priče starijih. Unatoč skromnim uvjetima, dom je imao snažno emocionalno značenje. Bio je mjesto gdje se dijelila hrana, gdje su se rađala djeca, gdje se plakalo i slavilo. U tim jednostavnim prostorima stvarale su se obiteljske veze i prenosile vrijednosti. Kuća nije bila samo građevina, već utočište koje je pružalo barem privid stabilnosti u životima ispunjenima nesigurnošću i stalnim naporom. Prehrana običnih ljudi u Isusovo vrijeme bila je jednostavna, ali presudna za svakodnevni opstanak. Hrana nije bila izvor užitka ili raznolikosti, već gorivo koje je omogućavalo još jedan dan rada. Većina obitelji jela je ono što je sama uzgojila ili pribavila u neposrednoj okolini. Tržnice su postojale u većim mjestima, ali za seljake su bile rijetka prilika, a ne svakodnevna navika. Osnova gotovo svakog obroka bio je kruh. Najčešće se pekao od ječma, jer je bio otporniji na loše vremenske uvjete i jeftiniji od pšenice. Kruh se pekao kod kuće, često svakodnevno ili svakih nekoliko dana, jer se brzo kvario. Bio je tvrd,
taman i zasitan, daleko od mekog kruha kakav danas poznajemo. Uz kruh se jelo ono što je bilo dostupno, masline, malo maslinova ulja, luk, češnjak, bobičasto povrće i mahunarke poput leće ili slanutka. Meso je bilo rijetkost na stolu običnih ljudi. Jelo se uglavnom za blagdane, posebne prilike ili ako bi obitelj posjedovala životinju koja više nije bila korisna za rad ili mlijeko. Češće se konzumirala riba, osobito u Galileji, gdje su ribari opskrbljivali okolna sela. Ipak, ni riba nije bila svakodnevna za sve. Sušena ili soljena riba mogla se čuvati dulje, ali je i dalje bila vrijedna namirnica. Voće se jelo sezonski. Smokve, grožđe i datulje bile su važne jer su se mogle sušiti i koristiti tijekom godine. Med je bio glavni zaslađivač dok je šećer bio nepoznat. Vino se pilo razrijeđeno vodom i bilo je uobičajeno piće. Ne toliko radi užitka koliko radi sigurnosti, jer je voda često bila nečista. Pribavljanje hrane zahtijevalo je stalni trud. Muškarci su radili na poljima, žene su pripremale obroke, čuvale zalihe i pazile da se ništa ne rasipa. Djeca su pomagala koliko su mogla. Skupljala plodove, nosila vodu ili čuvala životinje. Glad je uvijek bila blizu. Jedna loša žetva, bolest ili povećanje poreza mogli su dovesti do toga da obitelj ostane bez osnovnih namirnica. Razlike između siromašnih i bogatijih slojeva bile su vidljive upravo na stolu. Bogatiji su imali pristup boljem kruhu od pšenice, češćem mesu, većoj količini ulja i vina. Njihovi obroci bili su raznovrsniji i obilniji. Siromašni su se oslanjali na jednoličnu prehranu i često su jeli manje nego što im je bilo potrebno. Neki su preživljavali zahvaljujući pomoći rodbine ili zajednice, dok su drugi bili prisiljeni prositi ili raditi za obrok. Unatoč oskudici, dijeljenje hrane imalo je snažno društveno značenje. Gostu se nudilo najbolje što se imalo, čak i ako je to značilo da će domaćin kasnije ostati gladan. Zajednički obroci jačali su veze među ljudima i pružali osjećaj pripadnosti. Hrana je bila način pokazivanja poštovanja, solidarnosti i vjere. Prehrana je oblikovala i način razmišljanja. Ljudi su dobro razumjeli vrijednost svakog zalogaja. Bacanje hrane bilo je nezamislivo, a sitost se smatrala blagoslovom. U svijetu gdje glad nikada nije bila daleko, hrana je nosila dublje značenje od puke potrebe. Ona je predstavljala sigurnost, Božju brigu i nadu da će sutra biti dovoljno za još jedan dan. Obitelj je u Isusovo vrijeme bila središte društva, temelj na kojem je počivao cijeli život pojedinca. Identitet čovjeka nije se gradio kroz osobna postignuća, već kroz pripadnost obitelji i rodu. Ime, ugled i sigurnost dolazili su iz obiteljskih veza, a pojedinac se rijetko promatrao odvojeno od svoje kuće. Brak, djeca i međusobne obveze nisu bili stvar osobnog izbora, nego nužnost za opstanak i očuvanje zajednice. Brak se sklapao rano, često dok su supružnici još bili vrlo mladi. Bio je prije svega društveni i ekonomski savez između dviju obitelji. Ljubav, kakvu danas zamišljamo, mogla se razviti kasnije, ali nije bila glavni razlog sklapanja braka. Važno je bilo osigurati potomstvo, radnu snagu i nastavak obiteljskog imena. Dogovori su se često vodili između obitelji, a mladi su imali ograničenu mogućnost odlučivanja. Uloga muškarca bila je jasno definirana. On je bio odgovoran za rad izvan doma, obradu zemlje, ribarenje, zanat ili trgovinu. Također je predstavljao obitelj u javnosti i donosio ključne odluke. Njegova riječ imala je težinu, a od njega se očekivalo da osigura hranu i zaštitu. Neuspjeh u tim zadaćama mogao je ozbiljno narušiti njegov ugled i položaj u zajednici. Žene su imale jednako važnu, iako često nevidljivu ulogu. Brinule su se o domu, pripremi hrane, čuvanju djece i održavanju svakodnevnog reda. Njihov rad bio je neprekidan i fizički zahtjevan. Osim kućanskih poslova, žene su često sudjelovale u poljskim radovima, osobito u vrijeme žetve.
Od njih se očekivalo da budu poslušne, skromne i odane obitelji. Ugled žene bio je usko povezan s ugledom cijele kuće, pa su društvena pravila za njih bila stroga. Djeca su se smatrala blagoslovom, ali i nužnom radnom snagom. Djetinjstvo, u današnjem smislu, bilo je kratko. Već od rane dobi djeca su učila pomagati u svakodnevnim poslovima. Dječaci su pratili očeve na polja ili u radionice, dok su djevojčice učile od majki kako voditi kućanstvo. Učenje se odvijalo kroz promatranje i praksu, a ne kroz formalno obrazovanje koje je bilo dostupno samo malom broju. Očekivanja društva bila su jasna i rijetko dovođena u pitanje. Svaki član obitelji imao je svoju ulogu, a odstupanje se nije gledalo blagonaklono. Neposlušnost, lijenost ili odbijanje obiteljskih obveza smatrali su se prijetnjom opstanku svih. Pritisak zajednice bio je snažan jer se vjerovalo da ponašanje pojedinca može donijeti sramotu cijeloj obitelji. Unatoč strogim pravilima, obitelj je bila i mjesto sigurnosti. U svijetu ispunjenom nesigurnošću, obiteljske veze pružale su zaštitu i podršku. U bolesti, gladi ili nevolji, članovi obitelji oslanjali su se jedni na druge. Stariji su prenosili iskustva i običaje, dok su mlađi osiguravali budućnost. Rani ulazak djece u svijet rada nije se doživljavao kao nepravda, već kao priprema za život. Rad je bio način učenja odgovornosti i pripadnosti. U takvom okruženju obitelj nije bila samo emocionalna zajednica, već mala radna jedinica u kojoj je svatko imao svoju zadaću. Ovakav obiteljski poredak oblikovao je način na koji su ljudi razmišljali o sebi, dužnosti i smislu života. U svijetu gdje je opstanak ovisio o zajedničkom naporu, obitelj je bila najveća snaga, ali i obveza koju nitko nije mogao izbjeći. Djetinjstvo u Isusovo vrijeme bilo je kratko i daleko od bezbrižnog razdoblja kakvim ga danas zamišljamo. Iako su djeca znala smijati se, igrati i pokazivati znatiželju, njihov svijet bio je prožet odgovornostima gotovo od trenutka kada su mogla hodati i govoriti. Život ih nije dugo štitio od stvarnosti, jer je svaka ruka bila potrebna za opstanak obitelji. Igre su postojale, ali su bile jednostavne i kratke. Djeca su se igrala kamenčićima, štapovima, improviziranim lopticama ili malim figuricama od gline. Trčanje, natjecanja u snazi ili spretnosti i oponašanje odraslih bili su česti oblici zabave. Te igre nisu bile samo razonoda, već i priprema za buduće uloge. Kroz igru su učili vještine koje će im kasnije trebati u radu, izdržljivost, snalažljivost i suradnju s drugima. Vrlo rano igra se počela miješati s obavezama. Djeca su čuvala mlađu braću i sestre, pomagala u nošenju vode, skupljanju drva ili radu na poljima. Dječaci su pratili očeve, učili kako obrađivati zemlju, loviti ribu ili savladavati zanat. Djevojčice su od majki učile kućanske poslove, pripremu hrane, tkanje i brigu o domu. Nitko nije očekivao da djeca ostanu po strani jer se rad smatrao prirodnim dijelom odrastanja. Obrazovanje, u formalnom smislu, bilo je dostupno samo manjem broju dječaka, uglavnom u vjerskom kontekstu. U sinagogama su učili čitati i pisati kako bi mogli razumjeti sve te tekstove. Za većinu djece znanje se prenosilo usmeno, kroz priče, pjesme i svakodnevni rad. Pamćenje i slušanje bili su ključni, jer knjige nisu bile dostupne, a pismenost nije bila nužna za preživljavanje. Život je vrlo rano prestajao biti bezbrižan zbog stalne prisutnosti opasnosti. Bolesti su bile česte, a dječja smrtnost visoka. Mnoge obitelji gubile su djecu prije nego što bi dosegla odraslu dob. Glad, nesreće i teški uvjeti rada ostavljali su trag na mladim životima. Djeca su rano shvaćala da ništa nije zajamčeno i da se sigurnost ne podrazumijeva. Disciplina je bila stroga, jer se vjerovalo da od nje ovisi budućnost djeteta i obitelji. Poslušnost se cijenila, a pogreške su se brzo ispravljale.
Odrastanje je značilo prihvaćanje autoriteta starijih i poštivanje pravila zajednice. Ipak, unatoč strogosti, roditelji su željeli djeci osigurati ono što su mogli, barem osnovnu sigurnost i osjećaj pripadnosti. Emocionalna povezanost u obitelji bila je snažna. Djeca su rasla okružena rodbinom, pričama predaka i vjerskim običajima. Kroz te priče učila su tko su i gdje pripadaju. Vjera je bila važan dio njihova odrastanja, pružajući smisao i objašnjenje svijeta koji je često bio okrutan i nepredvidiv. Iako je djetinjstvo bilo obilježeno radom i odgovornošću, to ne znači da je bilo lišeno topline. Trenuci smijeha, igre i bliskosti postojali su, ali su bili kratki i dragocjeni. Djeca su rano postajala svjesna stvarnosti života, učeći se izdržljivosti i prilagodbi. U takvom svijetu odrastanje nije bilo prijelaz iz igre u obveze, već postupan ulazak u odrasli život gotovo bez jasne granice. Djetinjstvo je bilo faza učenja kako preživjeti, a ne razdoblje zaštićeno od stvarnosti. Upravo ta rana zrelost oblikovala je generacije koje su živjele s dubokim osjećajem odgovornosti i svijesti o krhkosti života. Rad je u Isusovo vrijeme bio središnji dio identiteta svakog čovjeka. Ljudi se nisu predstavljali onime što misle ili osjećaju, već onime što rade. Zanimanje se često nasljeđivalo unutar obitelji, a vještine su se prenosile s oca na sina ili s majke na kćer. Promjena zanimanja bila je rijetka, jer je zahtijevala znanje, alate i prilike koje većina nije imala. Ribari su bili među najprepoznatljivijim radnicima, osobito u Galileji. Njihov život bio je fizički iscrpljujući i nepredvidiv. Radili su noću ili u ranim jutarnjim satima, bacajući mreže iz malih čamaca. Ulov je ovisio o vremenu, sreći i iskustvu. Dobri dani donosili su dovoljno ribe za prehranu i prodaju, dok su loši dani značili prazne ruke i dugove. Riba se prodavala svježa ili sušena, ali je dio zarade često odlazio na poreze i najamnine. Obrtnici su činili važan dio seoskog i gradskog života. Među njima su bili kovači, lončari, tkalci i kožari. Njihov rad zahtijevao je vještinu i strpljenje, ali nije uvijek donosio sigurnost. Alati su bili skupi, a potražnja nestabilna. Obrtnici su često radili po narudžbi, a plaćanje nije uvijek dolazilo na vrijeme. Ipak, njihov rad bio je neophodan, jer su proizvodili predmete bez kojih se svakodnevni život nije mogao zamisliti. Tesari su imali posebno mjesto među obrtnicima. Radili su s drvom, izrađivali kućni namještaj, alate, plugove i popravke na kućama. Njihov posao bio je cijenjen, ali fizički naporan. Drvo nije bilo lako dostupno u svim područjima, pa je rad zahtijevao snalažljivost i prilagodbu. Tesari su često putovali od mjesta do mjesta tražeći posao, što im je donosilo širi pogled na svijet, ali i dodatnu nesigurnost. Trgovci su povezivali sela i gradove. Oni su donosili sol, tkanine, začine i druge proizvode koji nisu bili lokalno dostupni. Putovanja su bila opasna, jer su ceste bile nesigurne, a razbojnici česta prijetnja. Unatoč rizicima, trgovina je nudila mogućnost veće zarade, ali i veći društveni jaz. Neki su trgovci stekli znatno bogatstvo, dok su drugi jedva preživljavali. Postojali su i nadničari, ljudi bez stalnog zanimanja ili zemlje. Oni su svakodnevno tražili posao, nudeći svoju snagu za rad na poljima, gradilištima ili u kućanstvima bogatijih. Njihov život bio je posebno nesiguran, jer je svaki dan bez posla značio dan bez hrane. Nadnica je često bila mala i dovoljna tek za osnovne potrebe. Žene su također doprinosile obiteljskom prihodu, iako se njihov rad rijetko priznavao kao zanimanje. Tkale su, prodavale višak hrane, pomagale u poljima ili sudjelovale u obrtima unutar doma. Njihov rad bio je ključan za opstanak obitelji, iako je ostajao u sjeni muških poslova. Zarađivanje za život značilo je stalnu borbu s nesigurnošću. Bolest, loše vrijeme ili političke promjene
mogle su u trenu oduzeti izvor prihoda. Ljudi su radili koliko su mogli, oslanjajući se na vlastite ruke, obitelj i zajednicu. Rad nije bio put prema bogatstvu, već način da se preživi. U takvom svijetu vrijednost rada nije se mjerila uspjehom, već ustrajnošću. Svaki zarađeni obrok bio je rezultat napora i strpljenja. Upravo su ti ljudi, navikli na težak rad i neizvjesnost, slušali poruke koje su govorile o dostojanstvu rada, pravednosti i nadi u život koji nije ograničen samo na borbu za svakodnevni kruh. Porezi su u Isusovo vrijeme bili stalna i teška sjena nad životima običnih ljudi. Gotovo svaki oblik rada i posjedovanja bio je opterećen raznim nametima, a rimski porezni sustav bio je osmišljen tako da iz provincija izvuče što više resursa. Za seljake, ribare i obrtnike porezi nisu bili apstraktna obveza prema državi, već konkretan gubitak hrane, novca i sigurnosti. Rim je ubirao poreze na zemlju, urod, trgovinu, ribolov i čak na korištenje cesta i tržnica. Dio poreza bio je fiksan, dok su drugi ovisili o procjeni lokalnih vlasti. To je otvaralo prostor za zloupotrebe i nepravdu. Ljudi često nisu znali koliko će im se uzeti dok se sakupljač poreza ne pojavi pred njihovim vratima. Odbijanje plaćanja nije bilo opcija, jer su kazne bile stroge i brze. Lokalni sakupljači poreza bili su najomraženije osobe u zajednici. Iako su često bili domaći ljudi, smatrani su izdajnicima, jer su radili za Rim. Njihova je zadaća bila prikupiti određeni iznos, ali sve što bi prikupili iznad toga zadržavali su za sebe. To ih je poticalo na pohlepu i okrutnost. Mnogi su se bogatili na račun siromašnih, ne mareći za posljedice koje su njihovi postupci imali na obitelji i sela. Teret poreza bio je posebno težak za seljake. Nakon napornog rada i neizvjesne žetve morali su predati značajan dio uroda. Ono što bi ostalo često nije bilo dovoljno za cijelu godinu. Ljudi su se zaduživali, prodavali dijelove zemlje ili radili kao nadničari kako bi podmirili obveze. Dugovi su se gomilali, a gubitak zemlje značio je pad u još dublje siromaštvo. Ribari i trgovci također su osjećali pritisak poreza. Na svaki ulov ili prodaju morali su platiti namet. Često su morali prolaziti kroz kontrolne točke gdje su se naplaćivale pristojbe. To je smanjivalo zaradu i činilo svakodnevni rad još nesigurnijim. Ljudi su radili više, ali zadržavali manje, što je stvaralo osjećaj besmisla i frustracije. Porezni sustav nije pogađao samo novčanik, već i dostojanstvo. Plaćanje poreza okupatoru doživljavalo se kao podsjetnik na izgubljenu slobodu. Mnogi su osjećali sram i bijes, ali nisu imali izbora. Otpor je postojao, ali je bio rizičan i često krvavo ugušen. Zbog toga su se ljudi učili šutjeti i trpjeti, noseći nezadovoljstvo duboko u sebi. Vjerski porezi dodatno su opterećivali narod. Osim rimskih nameta, postojale su obveze prema hramu i vjerskim institucijama. Iako su ti doprinosi imali duhovno značenje, za siromašne su predstavljali još jedan teret. Između vjerske dužnosti i potrebe za preživljavanjem često je postojala bolna napetost. Za obične ljude porezi su bili stalni izvor straha. Svaka nova procjena, svaki dolazak poreznika unosio je nemir u domove. Ljudi su planirali život oko onoga što će morati predati, a ne oko onoga što će zadržati. To je oblikovalo njihovo razmišljanje, stvarajući osjećaj da se trud rijetko isplati. U takvom okruženju poruke o pravednosti, milosrđu i drugačijem poretku imale su snažan odjek. Ljudi opterećeni porezima sanjali su svijet u kojem rad donosi sigurnost, a ne stalni gubitak. Porezni teret nije bio samo ekonomsko pitanje, već duboka rana koja je obilježila svakodnevni život i kolektivnu svijest običnog naroda. Religija u Isusovo vrijeme nije bila odvojeni dio života, već njegov temelj. Za obične ljude vjera nije značila samo odlazak na molitvu ili poštivanje blagdana.
nego način na koji su tumačili svijet oko sebe. Sve, od rođenja do smrti, od uspjeha na polju do bolesti u obitelji, promatralo se kroz prizmu odnosa s Bogom. Vjera je davala smisao patnji, objašnjenje nepravdi i nadu u bolju budućnost. Molitva je bila dio svakodnevice. Ljudi su molili ujutro, navečer, prije jela i u trenucima straha ili zahvalnosti. Molitve nisu uvijek bile duge ili svečane. Često su bile jednostavne riječi izgovorene u tišini doma, na polju ili na putu. Molitva je bila razgovor s Bogom, način da se izrazi nada, briga ili molba za pomoć. U svijetu punom neizvjesnosti molitva je pružala osjećaj bliskosti s nečim većim i snažnijim od svakodnevnih problema. Vjerski običaji oblikovali su ritam života. Subota je bila dan odmora i duhovne sabranosti. Rad se tada prekidao koliko god je to bilo moguće, a obitelji su se okupljale. Blagdani su bili trenuci radosti, ali i sjećanja na povijest naroda. Kroz te dane ljudi su se podsjećali tko su i odakle dolaze. Čak i oni koji su živjeli u siromaštvu osjećali su pripadnost nečemu većem od vlastitih teškoća. Sinagoge su imale važnu ulogu u zajednici. One nisu bile samo mjesta molitve, već i okupljanja, učenja i rasprave. U sinagogama su se čitali sveti tekstovi, tumačili zakoni i prenosile priče predaka. To je bio prostor gdje su ljudi učili slušati, pamtiti i razmišljati o vjeri. Za mnoge je sinagoga bila jedino mjesto obrazovanja i zajedničkog razmišljanja o smislu života. Vjera je snažno utjecala na moral i ponašanje. Pravila o čistoći, prehrani i odnosima među ljudima oblikovala su svakodnevne odluke. Ljudi su nastojali živjeti ispravno, ne samo zbog društvenog pritiska, već i zbog uvjerenja da Bog vidi i sudi pravedno. Strah od Božje kazne i nada u Božju nagradu bili su snažni motivi koji su vodili ponašanje. Istovremeno vjera je bila izvor utjehe. Kada bi se suočili s bolešću, gubitkom ili nepravdom, ljudi su vjerovali da njihova patnja ima smisao. Priče o Božjoj vjernosti i izbavljenju iz prošlosti hranile su nadu da ni sadašnja bol nije posljednja riječ. Ta nada bila je posebno važna za siromašne i potlačene jer im je davala snagu da izdrže. Religija je također oblikovala očekivanja o budućnosti. Mnogi su vjerovali da će Bog uskoro intervenirati i promijeniti stanje svijeta. Očekivanje Mesije bilo je prisutno u mislima i razgovorima. To nije bila apstraktna ideja, već nada ukorijenjena u svakodnevnoj nepravdi i patnji. Ljudi su sanjali pravedniji poredak u kojem će trud biti nagrađen, a zlo poraženo. U takvom okruženju vjera nije bila bijeg od stvarnosti, već način da se s njom nosi. Ona je oblikovala razmišljanje, davala okvir za razumijevanje života i povezivala pojedince u zajednicu. Religija je bila tiha pratnja svakog dana, prisutna u riječima, postupcima i nadama običnih ljudi koji su, unatoč teškoćama, vjerovali da njihov život ima dublji smisao. Život običnih ljudi u Isusovo vrijeme bio je ispunjen strahovima koji su se rijetko izgovarali naglas, ali su stalno bili prisutni u mislima. Svaki novi dan nosio je neizvjesnost. Bolest je mogla doći iznenada i bez upozorenja. Bez moderne medicine, čak i manja infekcija mogla je postati smrtonosna. Ljudi su se bojali groznica, rana koje se ne zacjeljuju, gubitka snage i nemoći da rade. Bolest nije pogađala samo pojedinca, već cijelu obitelj, jer je gubitak radne sposobnosti značio i gubitak prihoda. Glad je bila još jedan stalni strah. Loša žetva, suša ili povećani porezi mogli su brzo isprazniti zalihe. Ljudi su se bojali zime kada je hrane bilo najmanje, a potrebe najveće. Roditelji su često jeli manje kako bi djeca imala dovoljno. Glad nije uvijek bila potpuna, ali stalna oskudica iscrpljivala je tijelo i duh. Živjeti s osjećajem da sutra možda neće biti dovoljno hrane oblikovalo je način razmišljanja i odnose među ljudima.
Nasilje je također bilo dio svakodnevice. Rimski vojnici, lokalni stražari i razbojnici predstavljali su prijetnju, osobito na cestama i u vrijeme nemira. Ljudi su se bojali sukoba, pljačke i proizvoljnih kazni. Često nisu znali hoće li se netko iz obitelji sigurno vratiti s puta ili s posla. Osjećaj nesigurnosti bio je pojačan spoznajom da pravda nije uvijek bila dostupna običnom čovjeku. Uz te strahove postojala je i duboka tuga zbog gubitka. Smrt djece, roditelja ili supružnika bila je česta. Ljudi su se morali brzo naviknuti na gubitak, jer život nije stajao. Tuga se nosila u tišini, oslanjajući se na vjeru i zajednicu kako bi se nastavilo dalje. Ipak, unatoč svemu, nade nisu nestajale. Ljudi su se nadali boljoj žetvi, zdravlju, mirnijem danu. Male pobjede, poput punog stola ili ozdravljenja, bile su razlog za zahvalnost. Nada nije uvijek bila velika ili dramatična, često se svodila na želju da sutra bude barem malo lakše nego danas. Najdublja nada bila je povezana s vjerovanjem da sadašnje stanje nije konačno. Očekivanje dolaska Mesije davalo je smisao patnji. Ljudi su vjerovali da će Bog poslati onoga koji će donijeti pravdu, osloboditi potlačene i uspostaviti red kakav do tada nisu poznavali. Ta nada nije bila samo duhovna, već duboko ukorijenjena u svakodnevnim iskustvima nepravde i siromaštva. Razgovori o Mesiji vodili su se tiho, ponekad oprezno, jer su vlasti sumnjičavo gledale na takva očekivanja. Ipak, ta ideja živjela je u pričama, molitvama i snovima. Ljudi su zamišljali svijet bez straha od gladi, bolesti i nasilja. Svijet u kojem trud ima smisla, a suze neće biti uzaludne. Nade su se prenosile s generacije na generaciju. Roditelji su djeci pričali o Božjim obećanjima, o prošlim izbavljenjima i o budućnosti koja tek dolazi. Ta nada nije uklanjala patnju, ali ju je činila podnošljivijom. Ona je davala snagu da se ustane svako jutro i nastavi dalje. U tom spoju straha i nade obični ljudi su živjeli svoje živote. Svakodnevna borba bila je teška, ali vjera u bolje sutra držala ih je na okupu. Upravo u takvom ozračju, riječi o kraljevstvu koje dolazi, o pravdi i milosrđu, pronalazile su plodno tlo u srcima onih koji su najviše žudjeli za promjenom. Bolest je u Isusovo vrijeme bila jedna od najvećih prijetnji svakodnevnom životu. Ljudi su živjeli s trajnom sviješću da se zdravlje može izgubiti iznenada i bez jasnog razloga. Bez znanja o bakterijama, virusima ili unutarnjim uzrocima bolesti, mnoge su se tegobe doživljavale kao posljedica Božje volje, grijeha ili zlih sila. Takvo shvaćanje dodatno je pojačavalo strah i osjećaj nemoći. Najčešće bolesti bile su groznice, probavne tegobe, kožne bolesti, rane koje su se inficirale i postupno iscrpljivale tijelo. Ozljede nastale u radu na polju ili u radionici često su završavale ozbiljnim komplikacijama. Jednostavan rez mogao je dovesti do dugotrajne patnje, pa čak i smrti. Ljudi su se bojali bolesti ne samo zbog boli, već i zbog posljedica koje su nosile za cijelu obitelj. Liječenje se temeljilo na narodnim lijekovima i iskustvu starijih. Koristilo se bilje, ulja, oblozi i razne mješavine čiji se učinak prenosio usmenom predajom. Neki pripravci mogli su ublažiti simptome, dok su drugi bili tek pokušaji da se nešto učini. Molitve su bile sastavni dio liječenja, jer se vjerovalo da ozdravljenje dolazi od Boga. Granica između medicine i vjere nije postojala, sve je bilo isprepleteno. Iscijelitelji su imali posebno mjesto u društvu. Neki su bili poštovani zbog znanja i iskustva, dok su drugi smatrani sumnjivima ili opasnima. Ljudi su im se obraćali iz očaja, spremni pokušati sve što bi moglo donijeti olakšanje. Putovanje do iscijelitelja često je bilo teško i rizično, ali nada u ozdravljenje bila je jača od straha. Bolest nije pogađala samo tijelo, već i društveni položaj.
Teške ili dugotrajne bolesti mogle su dovesti do izolacije. Neki bolesnici smatrani su nečistima i izbjegavani od zajednice. To je značilo gubitak podrške i dodatnu patnju. Obitelj bolesnika često se suočavala s osudom ili sumnjom, kao da je bolest znak neke skrivene krivnje. Posljedice bolesti bile su duboke. Ako bi glavni hranitelj obitelji obolio, cijela kuća mogla je pasti u siromaštvo. Djeca su morala preuzeti dodatne obveze, a supružnici su se iscrpljivali pokušavajući održati svakodnevni život. Dugotrajna bolest mogla je značiti prodaju imovine, zaduživanje ili prosjačenje. Sudbina obitelji mogla se promijeniti u samo nekoliko tjedana. Smrt je bila stalni pratilac bolesti. Ljudi su se suočavali s gubitkom bližnjih bez mogućnosti dugog oporavka od tuge. Pogrebi su bili jednostavni, a žalovanje kratko, jer je život zahtijevao nastavak. Ipak, bol je ostajala duboko urezana. Unatoč svemu, nada u ozdravljenje nije nestajala. Svaka priča o nečijem oporavku širila se brzo i budila vjeru da čuda još postoje. Ljudi su tražili znakove Božje milosti u svakom poboljšanju. Ta nada davala je snagu da se izdrži i u najtežim trenucima. Bolest je oblikovala pogled na život, učeći ljude krhkosti i prolaznosti. Ona je mogla uništiti planove, ali i produbiti vjeru. U svijetu gdje je zdravlje bilo nesigurno, a liječenje ograničeno, svaka prilika za ozdravljenje bila je doživljavana kao dar. Upravo zbog toga susreti s iscijeljenjem, stvarnim ili očekivanim, imali su snažan odjek u životima običnih ljudi i mijenjali sudbine cijelih obitelji. Putovanje u Isusovo vrijeme nije bilo nešto svakodnevno niti lako. Većina ljudi rodila se, živjela i umirala u istom selu ili njegovoj neposrednoj blizini. Svijet izvan poznatih polja, puteljaka i susjednih naselja bio je neizvjestan i često zastrašujući. Razlog tome nije bila samo udaljenost, već i rizici koje je svaki odlazak nosio sa sobom. Ceste su postojale, posebno one koje su Rimljani gradili radi vojske i trgovine, ali nisu bile sigurne. Putnici su se morali suočiti s razbojnicima, prevarantima i nasiljem. Izolirani dijelovi puta bili su idealna mjesta za napade, a pomoć je rijetko bila blizu. Jedan pogrešan korak mogao je značiti gubitak novca, robe ili čak života. Zbog toga su ljudi, kada su već morali putovati, često išli u skupinama. Putovanje je zahtijevalo vrijeme i snagu. Hodanje je bilo osnovni način kretanja, a magarci ili mule bili su luksuz koji nisu svi mogli priuštiti. Duga pješačenja po vrućini ili hladnoći iscrpljivala su tijelo. Voda i hrana morali su se pažljivo planirati, jer nije bilo sigurnosti da će se putem pronaći gostoljubivo mjesto. Glad i žeđ bili su stalni pratitelji. Ljudi su rijetko napuštali selo jer su bili vezani za zemlju. Polja su zahtijevala stalnu brigu, a odsutnost je mogla značiti propast usjeva. Obiteljske obveze također su igrale veliku ulogu. Stariji, djeca i bolesni ovisili su o prisutnosti radno sposobnih članova. Odlazak je značio ostaviti iza sebe odgovornosti koje nitko drugi možda nije mogao preuzeti. Putovanja su se najčešće događala zbog nužde. Trgovci su morali ići na tržnice u veće gradove kako bi prodali robu ili nabavili ono što nije bilo dostupno u selu. Hodočasnici su putovali u Jeruzalem za velike blagdane, što je za mnoge bio rijedak, ali važan događaj u životu. Porezi, sudski pozivi ili vjerske obveze također su prisiljavali ljude na kretanje. Svako putovanje nosilo je i društveni rizik. Odlazak iz zajednice značio je privremeni gubitak zaštite koju je selo pružalo. U nepoznatom mjestu nitko nije jamčio sigurnost. Stranci su često gledani s nepovjerenjem, a jezik, naglasak ili odjeća mogli su odmah hodati da netko ne pripada tom području. No putovanja su donosila i nove ideje. Oni koji su se vraćali kući donosili su vijesti, priče i glasine. Pričalo se o političkim napetostima, rimskim odlukama, prorocima
i čudnim događajima. Tako su se informacije širile sporije nego danas, ali su imale snažan učinak na maštu i očekivanja ljudi. Za mnoge je putovanje bilo životna prekretnica. Neki se nikada nisu vratili, izgubili su se na putu ili su pronašli novi život drugdje. Drugi su se vraćali promijenjeni, s drugačijim pogledom na svijet. Ipak, većina je sanjala samo o sigurnom povratku kući. Zato je kretanje u tom vremenu bilo pažljivo odmjereno. Ljudi su vagali rizik i korist, znajući da svaki korak izvan poznatog može donijeti nevolju. U svijetu u kojem je sigurnost bila rijetka, dom je predstavljao utočište. Upravo zbog toga priče o ljudima koji su putovali, propovijedali i okupljali mase imale su poseban odjek. One su govorile o hrabrosti, ali i o velikoj opasnosti koju je svako putovanje nosilo. Društvene razlike u Isusovo vrijeme bile su duboko ukorijenjene i jasno vidljive u svakodnevnom životu. Nisu se mjerile samo količinom novca, već načinom života, sigurnošću, odjećom, hranom i položajem u zajednici. Dok je većina ljudi živjela na rubu preživljavanja, mali sloj društva uživao je u udobnosti koja je za običan narod bila gotovo nezamisliva. Bogati su posjedovali zemlju, kuće u gradovima i često su imali veze s rimskom vlašću ili lokalnom elitom. Njihovi domovi bili su veći, s više prostora i privatnosti. Hrana im je bila raznovrsnija, a odjeća kvalitetnija. Imali su sluge ili nadničare koji su obavljali teške poslove. Za razliku od seljaka, bogati su rijetko morali fizički raditi kako bi preživjeli. Siromašni su činili većinu društva. Njihov život bio je stalna borba da se osigura osnovno. Radili su dugo i naporno, često bez sigurnosti da će trud donijeti plodove. Jedna loša žetva, bolest ili porezni pritisak mogli su ih gurnuti u još dublju bijedu. Njihove kuće bile su skromne, a hrana jednostavna i ponavljajuća. Susreti bogatih i siromašnih bili su česti, ali rijetko ravnopravni. Na tržnicama su se sreli trgovci, seljaci i zemljoposjednici. Siromašni su prodavali ono malo što su imali, dok su bogati kupovali bez brige. U tim trenucima razlika je bila očita u svakom pogledu, od držanja tijela do načina govora. Nejednakost se osjećala i kroz zakone. Iako su svi formalno bili pod rimskom vlašću, bogati su lakše pronalazili način da izbjegnu kazne ili umanje poreze. Siromašni nisu imali takvu zaštitu. Ako bi se našli u dugovima, mogli su izgubiti zemlju, slobodu ili biti prisiljeni raditi za one koji su im posuđivali novac. Društveni status bio je teško promjenjiv. Rođenje je često određivalo sudbinu. Djeca bogatih imala su pristup obrazovanju i boljim prilikama, dok su djeca siromašnih rano ulazila u svijet rada. Ipak, povremeni uspjesi, poput dobrog braka ili uspješnog posla, davali su nadu da se položaj može promijeniti, iako rijetko. Vjera je nudila drugačiji pogled na nejednakost. U sinagogama su se bogati i siromašni molili zajedno, barem formalno jednaki pred Bogom. No i tu su razlike bile prisutne. Donacije bogatih osiguravale su im ugled, dok su siromašni često osjećali sram zbog nemogućnosti da daju više. Zavist, ogorčenost i frustracija bili su česti osjećaji. Siromašni su promatrali bogatstvo drugih s mješavinom ljutnje i rezignacije. Bogati su se, s druge strane, bojali gubitka i pobuna. Te napetosti stvarale su tihi sukob koji je prolazio ispod površine svakodnevnog života. Unatoč nejednakosti, zajednice su opstajale zahvaljujući međusobnoj ovisnosti. Bogati su trebali radnike, a siromašni su trebali poslodavce. Taj odnos bio je neravnopravan, ali nužan. U svijetu u kojem su razlike bile očite na svakom koraku, nada u pravedniji poredak bila je snažna. Upravo ta nada činila je poruke o jednakosti i dostojanstvu posebno snažnima među onima koji su cijeli život osjećali težinu društvenih razlika.
Rimljani su u svakodnevnom životu običnih ljudi bili stalna i neizbježna prisutnost. Njihova vlast nije se osjećala samo kroz zakone i poreze, već i kroz prizor vojnika na cestama, u gradovima i blizu sela. Za mnoge stanovnike Judeje i Galileje rimska uniforma bila je simbol sile koja je došla izvana i nametnula se bez pitanja. Vojnici su izazivali strah, bili su naoružani, organizirani i imali su ovlasti koje su nadilazile lokalne običaje. Njihova riječ često je bila zakon. Ljudi su znali da se suprotstavljanje može završiti batinama, zatvorom ili gorim posljedicama. Priče o kažnjavanjima širile su se brzo i služile kao upozorenje svima koji bi pomislili na otpor. Represija nije uvijek bila otvorena, ali je bila stalna. Rimljani su održavali red kako bi osigurali mir i stabilnost, no taj mir često je bio nametnut silom. Pobune su gušene bez milosti. Raspeća uz ceste bila su jasna poruka što čeka one koji se usude prkositi vlasti. Takvi prizori ostavljali su dubok trag u kolektivnoj svijesti. Unatoč strahu, život je morao ići dalje. Ljudi su se prilagođavali prisutnosti okupatora. Naučili su kada šutjeti, koga izbjegavati i kako se ponašati da ne privuku pažnju. Neki su pronašli načine da surađuju s rimskom vlašću, radeći kao i posrednici, prevoditelji ili dobavljači. Takvi su često bili gledani s nepovjerenjem, ali su osiguravali sebi i obitelji određenu sigurnost. Rimljani su donosili i promjene koje su imale dvosmjeran učinak. Izgradnja cesta, utvrda i gradova olakšavala je trgovinu i kretanje. Neki su ljudi imali koristi od novih prilika, osobito u većim naseljima. Ipak, te koristi rijetko su nadmašivale osjećaj gubitka slobode. Obični ljudi razvijali su složen odnos prema Rimljanima. S jedne strane, postojala je mržnja i ogorčenost zbog poreza, nasilja i poniženja. S druge strane, mnogi su shvaćali da je otvoreni otpor gotovo nemoguć. Preživljavanje je zahtijevalo oprez i prilagodbu, čak i ako je to značilo potiskivanje vlastitog bijesa. Strah je bio svakodnevan, ali nije bio jedini osjećaj. Znatiželja pa čak i divljenje rimskoj disciplini i organizaciji povremeno su se javljali. Djeca su promatrala vojnike, njihovu opremu i način kretanja. Nesvjesna političke težine tog prizora, svijet je bio pun kontradikcija. Rimljani su u očima običnih ljudi bili i daleki i bliski. Predstavljali su moć carstva koje se protezalo preko poznatog svijeta, ali su istovremeno bili ljudi od krvi i mesa, s vlastitim strahovima i slabostima. Ta spoznaja nije umanjivala pritisak okupacije, ali je dodavala slojeve razumijevanja. Život pod rimskom vlašću učio je ljude strpljenju i oprezu. Naučili su kako preživjeti u sustavu koji nisu birali. U toj tišini, ispunjenoj potisnutim emocijama, rasla je nada da će se jednog dana pojaviti promjena. Upravo u takvom okruženju, gdje su strah i očekivanje hodali zajedno, riječi o pravdi, oslobođenju i dostojanstvu imale su posebno snažan odjek među običnim ljudima. Blagdani i posebni dani bili su rijetki trenuci u godini kada je svakodnevna težina života popuštala. Za obične ljude, čiji su dani bili ispunjeni radom, brigama i neizvjesnošću, ti su trenuci donosili predah, osjećaj zajedništva i nadu. Blagdani nisu bili samo vjerske obveze, već i duboko društveni događaji koji su povezivali obitelji i cijele zajednice. Pripreme su započinjale unaprijed. Kuće su se čistile, hrana se pažljivo planirala, a obitelji su nastojale uštedjeti kako bi barem tih dana mogle pojesti nešto bolje nego inače. Iako je prehrana ostajala skromna, dodatni kruh, malo mesa ili vina imali su posebno značenje. Takvi obroci nisu bili samo hrana, već simbol brige i zajedništva. Veliki vjerski blagdani okupljali su ljude iz različitih mjesta. Oni koji su mogli putovali su u Jeruzalem, dok su ostali slavili u svojim selima.
Molitve, čitanje svetih tekstova i zajednički obredi bili su središnji dio proslave. Sinagoge su bile ispunjene, a ljudi su se okupljali s osjećajem da pripadaju nečemu većem od vlastite svakodnevice. Blagdani su donosili i radost djeci. Igre, pjesma i smijeh bili su glasniji nego inače. Djeca su tih dana imala manje obveza, a roditelji su im dopuštali više slobode. U svijetu u kojem je djetinjstvo brzo završavalo, takvi trenuci ostajali su duboko urezani u sjećanju. Odmor je bio važan dio posebnih dana. Rad na poljima ili u radionicama se prekidao, barem nakratko. To nije značilo potpunu bezbrižnost, ali je tijelu i umu pružalo priliku za oporavak. Ljudi su razgovarali, razmjenjivali vijesti i prisjećali se prošlih vremena. Blagdani su jačali veze među susjedima i rodbinom. Posebni dani bili su i vrijeme sjećanja. Prisjećalo se oslobođenja iz ropstva, Božje zaštite i važnih događaja iz prošlosti. Te priče nisu bile samo dio tradicije, već način da se sadašnjost lakše podnese. Ako su preci preživjeli teška vremena, postojala je nada da će i sadašnje generacije izdržati. U tim trenucima svakodnevne brige nisu nestajale, ali su se činile lakšima. Porezi, bolesti i strah od vlasti nisu bili zaboravljeni, no blagdani su nudili drugačiji pogled na život. Ljudi su se podsjećali da njihov život ima smisao izvan neprekidne borbe. Zajedničko slavlje stvaralo je osjećaj jednakosti. Bogati i siromašni nalazili su se na istim mjestima, dijelili obrede i slušali iste riječi. Iako su društvene razlike ostajale, barem tih dana činilo se da su svi dio iste priče. Taj osjećaj pripadnosti bio je snažan i ljekovit. Blagdani su završavali, a svakodnevica se vraćala. Ipak, sjećanje na te dane davalo je snagu za nove izazove. Ljudi su se vraćali radu s osjećajem da nisu sami, da njihova patnja ima mjesto u većem poretku. Upravo u tim rijetkim trenucima odmora i radosti, obični ljudi pronalazili su energiju da nastave živjeti u svijetu punom neizvjesnosti. Pravda u Isusovo vrijeme bila je duboko povezana s lokalnom zajednicom i društvenim pravilima. Iako je rimska vlast imala konačnu riječ u ozbiljnim slučajevima, većina sporova rješavala se unutar sela ili grada. Ljudi su se oslanjali na starješine, ugledne članove zajednice i vjerske autoritete kako bi održali red i riješili sukobe. Takav sustav bio je brz, ali ne uvijek pravedan. Lokalni sudovi nisu nalikovali modernim institucijama. Odluke su se često donosile javno, pred svjedocima, a reputacija je igrala ključnu ulogu. Ako je netko bio poznat kao pošten i pouzdan, njegova riječ imala je veću težinu. Suprotno tome, loš ugled mogao je unaprijed odrediti ishod spora. Pravda je bila isprepletena s mišljenjem zajednice. Društveni pritisak bio je snažan oblik kontrole. Kršenje pravila nije značilo samo formalnu kaznu, već i sram. Isključenje iz zajednice, ogovaranje ili gubitak povjerenja mogli su biti teži od fizičke kazne. Ljudi su se bojali osude, jer je pripadnost zajednici bila ključna za preživljavanje. Bez podrške drugih, život je postajao gotovo nemoguć. Kazne su varirale ovisno o prekršaju. Manji prijestupi mogli su rezultirati novčanim kaznama, nadoknadom štete ili javnom isprikom. Teži prekršaji poput krađe ili nasilja mogli su dovesti do batinanja, zatvora ili predaje rimskim vlastima. Takve kazne imale su za cilj zastrašivanje, ali i održavanje reda. Rimski pravni sustav djelovao je paralelno s lokalnim običajima. U slučajevima koji su uključivali poreze, pobune ili napad na rimsku vlast, Rimljani su intervenirali bez oklijevanja. Njihove kazne bile su stroge i često javne. Time su slali jasnu poruku da otpor neće biti toleriran. Obični ljudi su to promatrali s mješavinom straha i rezignacije. Pravda nije uvijek bila jednaka za sve.
Bogatiji su imali veće šanse izbjeći teške posljedice zahvaljujući utjecaju i vezama. Siromašni su bili ranjiviji i češće kažnjavani. Ta nejednakost dodatno je potkopavala povjerenje u sustav, ali ljudi su rijetko imali mogućnost otvoreno se suprotstaviti. Kršenje pravila imalo je dugoročne posljedice. Jedna pogreška mogla je obilježiti osobu za cijeli život. Glasine su se brzo širile, a sjećanje zajednice bilo je dugo. Čak i nakon odslužene kazne, povratak u normalan život nije bio zajamčen. Povjerenje se teško vraćalo. Ipak postojala je i ideja oprosta. Vjera je nudila mogućnost iskupljenja i novog početka. Neki su vjerovali da se promjena ponašanja i iskreno kajanje mogu prihvatiti. Ta nada davala je smisao u sustavu koji je često djelovao nemilosrdno. Pravda i kazne oblikovale su ponašanje ljudi. Strah od posljedica bio je snažan motiv za poštivanje pravila. U svijetu bez moderne policije i institucija red se održavao kombinacijom običaja, pritiska i straha. Upravo u takvom okruženju poruke o milosrđu, praštanju i pravednosti imale su poseban značaj, jer su nudile drukčiji pogled na to što pravda može biti. Susreti s Isusom za obične ljude nisu započinjali kao veliki povijesni događaji, već kao neobični trenuci koji su se događali usred svakodnevice. Ljudi su ga susretali na obalama jezera, uz prašnjave putove, na tržnicama i u selima. Nije dolazio okružen moći ili bogatstvom, već je hodao među njima, govorio njihovim jezikom i obraćao se temama koje su im bile bliske. Upravo je to bilo prvo što su prepoznali, osjećaj da netko napokon govori iz njihove stvarnosti. Obični ljudi slušali su ga jer je razumio njihove borbe. Govorio je o radu na polju, o sjemenu, žetvi, dugovima, ribama i obitelji. Te slike nisu bile apstraktne, već dio njihova života. U njegovim riječima prepoznavali su vlastite strahove i nade. Kada je govorio o teretu koji ljudi nose, mnogi su osjećali da netko vidi njihovu svakodnevnu težinu. Njegovo učenje razlikovalo se od onoga na što su navikli. Nije se obraćao samo učenima ili moćnima, već svima. Siromašni, bolesni i isključeni osjećali su se pozvanima. U svijetu u kojem su često bili zanemareni, to je imalo snažan učinak. Njegove riječi o dostojanstvu i vrijednosti svakog čovjeka bile su radikalne upravo zato što su bile jednostavne. Ljudi su u Isusovim porukama pronalazili nadu. Govorio je o kraljevstvu koje ne nalikuje rimskom poretku, o pravednosti koja nije vezana uz bogatstvo ili moć. Za one koji su živjeli pod pritiskom poreza, nasilja i nejednakosti, takve su riječi otvarale prostor za drugačiju budućnost. Iako nisu uvijek razumjeli sve, osjećali su da se nudi nešto novo. Susreti s njim često su bili obilježeni čuđenjem. Njegov način ophođenja bio je neuobičajen. Razgovarao je s onima koje su drugi izbjegavali, doticao bolesne, slušao žene i djecu. Takvi postupci rušili su društvene granice. Obični ljudi u tome su vidjeli hrabrost, ali i iskrenost koja je ulijevala povjerenje. Mnogi su ga slušali iz znatiželje. Glasine su se brzo širile. Priče o iscijeljenjima i neobičnim riječima poticale su mase da ga slijede. No iza znatiželje često se skrivala potreba. Ljudi su tražili odgovore, olakšanje, smisao. Susret s Isusom davao je osjećaj da promjena nije samo moguća, već bliska. Njegovo učenje nije nudilo laka rješenja. Govorio je o ljubavi prema neprijateljima, oprostu i poniznosti. Takve poruke bile su izazovne u svijetu ispunjenom nepravdom. Ipak, upravo je ta drugačijost privlačila. Ljudi su u njegovim riječima osjećali snagu koja nije dolazila iz prisile, već iz uvjerenja. Za neke su susreti bili prolazni, tek kratki trenutak u dugom životu borbe. Za druge su značili prekretnicu. Bez obzira na ishod, susret s Isusom ostavljao je trag. Ljudi su odlazili s osjećajem da su viđeni i shvaćeni.
U svijetu gdje je svakodnevica često bila surova, to iskustvo imalo je duboku vrijednost. Iz perspektive običnih ljudi, Isus nije bio samo učitelj, bio je glas koji je davao oblik njihovim neizgovorenim mislima. U njegovim riječima prepoznavali su mogućnost dostojanstvenijeg života, ne nužno promjenom okolnosti, već promjenom pogleda na sebe i svijet oko sebe. Vrijeme Isusova djelovanja unijelo je nemir u svakodnevni život običnih ljudi. Za mnoge je to bilo razdoblje u kojem se osjećalo da se nešto pomiče ispod površine, iako se vanjski uvjeti nisu odmah mijenjali. Polja su se i dalje obrađivala, porezi su se i dalje plaćali, a rimski vojnici su i dalje patrolirali cestama. Ipak, u mislima i razgovorima ljudi pojavila se nova napetost, mješavina nade i nesigurnosti. Neki su ljudi osjetili snažnu nadu. Njegove riječi o pravednosti, milosrđu i dolasku drugačijeg poretka budili su očekivanja da promjena nije samo duhovna, već i stvarna. Ljudi su počeli zamišljati svijet u kojem siromašni nisu zaboravljeni, u kojem patnja ima kraj. Ta nada bila je tiha, ali postojana i davala je snagu onima koji su se osjećali iscrpljeno. Istovremeno postojala je i sumnja. Mnogi su se pitali može li se uopće nešto promijeniti. Povijest je bila puna lažnih obećanja i razočaranja. Ljudi su se bojali ponovno vjerovati jer je svaka nada nosila rizik sloma. Skepticizam je bio način zaštite od boli, osobito za one koji su već mnogo puta izgubili. Oduševljenje se širilo brzo. Kada bi netko govorio o susretu s Isusom, priče su poticale maštu. Ljudi su se okupljali, slušali i raspravljali. U selima i gradovima osjećala se energija koju dugo nisu osjetili. Takvi trenuci stvarali su osjećaj zajedništva i svrhe, makar kratkotrajno. No promjene su nosile i strah. Rimske vlasti i lokalni vođe nisu gledali blagonaklono na svako okupljanje. Obični ljudi bili su svjesni da prevelika očekivanja mogu izazvati represiju. Mnogi su se pitali hoće li slušanje i praćenje novih ideja dovesti do opasnosti za njihove obitelji. Strah od posljedica bio je stvaran i dubok. Unutar zajednica pojavile su se podjele. Neki su bili oduševljeni i otvoreni promjenama, dok su drugi bili oprezni ili čak neprijateljski nastrojeni. Rasprave su se vodile u kućama, na poljima i tržnicama. Takve razlike u mišljenjima ponekad su narušavale odnose među susjedima i rodbinom. Za mnoge ljude promjena se odvijala iznutra. Počeli su drugačije gledati na sebe i druge. Ideje o oprostu, solidarnosti i brizi za najslabije polako su mijenjale svakodnevne odnose. Iako svijet oko njih nije odmah postao pravedniji, način na koji su se ljudi odnosili jedni prema drugima ponekad se mijenjao. Bilo je i onih koji su odlučili ostati po strani. Promatrali su događaje s distance, čekajući da vide ishod. U svijetu u kojem je svaka pogrešna odluka mogla imati teške posljedice, takav oprez bio je razumljiv. Nisu svi bili spremni riskirati. Kako je vrijeme prolazilo, postajalo je jasno da se životi običnih ljudi ne mijenjaju preko noći. No sjeme promjene bilo je posađeno. Nada, sumnja, oduševljenje i strah postojali su istovremeno, stvarajući složenu sliku tog razdoblja. U toj mješavini emocija obični ljudi su pokušavali pronaći ravnotežu između želje za boljim životom i potrebe za sigurnošću. Upravo ta unutarnja borba obilježila je vrijeme u kojem su živjeli i dala mu duboku ljudsku dimenziju. Život običnih ljudi u Isusovo vrijeme, iako udaljen gotovo 2000 godina, nosi poruke koje su i danas iznenađujuće bliske. Njihove svakodnevne brige možda su imale drugačiji oblik, ali su u svojoj srži bile vrlo slične našima. Strah od neizvjesne budućnosti, potreba za sigurnošću, borba za dostojanstven život i želja da se bude viđen i shvaćen pratile su ih jednako snažno kao što prate i suvremenog čovjeka.
Ti ljudi živjeli su bez mnogih pogodnosti koje danas smatramo osnovnima, ali su se nosili s pritiscima koji su oblikovali njihov pogled na svijet. Brinuli su o tome hoće li imati dovoljno hrane, hoće li njihova djeca preživjeti, hoće li porezi i dugovi uništiti obitelj. Te brige nisu nestale s vremenom, samo su promijenile oblik. I danas se ljudi bore s nesigurnošću, ekonomskim pritiscima i strahom od gubitka. Razumijevanje tog svijeta pomaže nam shvatiti zašto su određene riječi i poruke imale tako snažan učinak. Kada znamo kako je izgledala svakodnevica običnih ljudi, lakše razumijemo zašto su se okretali nadi, zašto su tražili smisao i utjehu. Njihova otvorenost prema porukama o pravdi, milosrđu i dostojanstvu nije bila slučajna, već odgovor na životne okolnosti. Život u Isusovo vrijeme također nas podsjeća na važnost zajednice. Ljudi su bili međusobno ovisni, oslanjali su se jedni na druge u teškim trenucima. Iako je to ponekad donosilo pritisak i osudu, pružalo je i osjećaj pripadnosti. U suvremenom svijetu, gdje je izolacija česta, ta dimenzija zajedništva ima posebnu vrijednost. Proučavanje njihove svakodnevice uči nas skromnosti. Unatoč teškim uvjetima, ljudi su pronalazili trenutke radosti, slavili blagdane, brinuli jedni o drugima i zadržavali nadu. Njihova sposobnost da nastave dalje, unatoč ograničenjima, govori o ljudskoj izdržljivosti koja nadilazi vrijeme i prostor. Razumjeti taj svijet znači i razumjeti povijesni kontekst poruka koje su oblikovale civilizaciju. Bez tog razumijevanja lako je pojednostaviti ili pogrešno protumačiti prošlost. Kada vidimo Isusovo vrijeme očima običnih ljudi, povijest postaje življa i stvarnija, a ne samo niz apstraktnih događaja. Njihove brige bile su stvarne, ali i njihova nada. Ta kombinacija čini njihovu priču snažnom i relevantnom. Ona nas podsjeća da se temeljna ljudska pitanja nisu promijenila. Ljudi su uvijek tražili smisao, pravednost i mjesto gdje pripadaju. Na kraju, razumijevanje života običnih ljudi u Isusovo vrijeme pomaže nam bolje razumjeti i sebe. Gledajući unatrag, vidimo da tehnologija i društveni sustavi mogu napredovati, ali ljudska priroda ostaje slična. Upravo zato je važno vraćati se tim pričama, ne samo kao povijesnim činjenicama, već kao ogledalu u kojem možemo prepoznati vlastite strahove, nade i težnje.